Pozdrav ljudi, ovdje Teo Samaršija, inženjer računarstva. Da kažem odmah na početku, želio bih imati ozbiljnu diskusiju o superbakterijama. Već dugo pratim razne blogove radikalnih liberala i anarhista i sve do prije negdje kraja 2019. godine o superbakterijama bila je gotovo totalna silencija. Ja pretpostavljam da je to zbog toga što je sve do kraja 2019. godine u glavama većine ljudi, pa tako i anarhista i liberala, postojala ta neobična ideja da je uz pomoć današnje tehnologije bilo kakvu realnu pandemiju lako moguće kontejnirati i da su pandemije stvar prošlosti. Vidjeli smo na svoje oči da to nije tako. I onda su 2020. godine mnogi ljudi govorili da vlade diljem svijeta trebaju napraviti crackdown, što god oni mislili pod time, na jedenje divljih životinja. Jer su kao ljudi koji jedu divlje životinje, pogotovo šišmiše, odgovorni za pandemije. Nerazumne li kontencije s obzirom na to da većina ljudi danas radi jednu još goru stvar, kupuje jaja iz intenzivnog uzgoja. Tako nastaju pandemije superbakterija, koje su daleko gore nego pandemije virusa. I neki su ljudi, uključujući i mnoge liberale i anarhiste, počeli na početku ove pandemije govoriti kako će oni biti vegetarijanci, pa da za pandemije superbakterija neće biti odgovorni. Gledajte, vegetarijanstvo ima smisla iz etičkih razloga, kao što vidite iz ova dva stripa na prezentaciji. Etički je vjerojatno neobranjivo, osim u nekim iznimnim situacijama, da jedemo nešto zbog čega je netko morao biti ubijen. Pa makar to bilo i neko biće daleko manje razumno nego što je čovjek. Ako uopće možemo uzeti zasigurno da su životinje manje razumne nego što je čovjek. Kad uzmemo u obzir Moravecov paradoks u vezi s umjetnom inteligencijom, ali hajde, nemojmo sad o tome. I možda neću previše ulaziti u to, vegetarijanstvo ima smisla kao pokušaj da se izbjegne pandemija ptičje gripe. Naime, mnogi izvori informacija na internetu, od kojih većina nema očite veze s vegetarijanstvom, tvrde da je glavni krivac za ptičju gripu to što na svijetu ima jako mnogo svinja. Svinje se, s obzirom na to kako je njihovo plućno tkivo, relativno lagano zaraze i sojevima gripe nativnima na sisavcima i sojevima gripe nativnima na pticama. A virusi gripe imaju takozvani segmentirani genom. To znači da se genom virusa gripe sastoji od 6 do 8, ovisno o soju gripe, mini kromosoma od RNK. I da se, kada dva virusa gripe zaraze istu stanicu, može dogoditi da u jednoj novo napravljenoj kapsidi virusa završe neki kromosomi iz jednog soja gripe i neki kromosomi iz drugog soja gripe. Naravno, većina takvih novonastalih virusa neće biti vijabilna, ali neki će postati sojevi gripe koji još lakše mogu zaraziti i ptice i sisavci. I tako danas uglavnom nastaju virusi ptičje gripe. Sada, u kojoj je to mjeri istina, ne znam, evaluiranje te tvrdnje zahtjeva napredno znanje biologije koje ja ne posjedujem. I ovaj video nije o tome, jer razumijevanje toga kako industrija jaja uzrokuje superbakterije zahtijeva svega osnovno znanje biologije. I vegetarijanstvo nema smisla kao pokušaj da se izbjegne pandemija superbakterije. Dakle, na pitanje kako bi se liberalna ili anarhistička zajednica nosila s problemom superbakterija, većina radikalnih liberala i anarhista odgovara retorikom: životinjski proizvodi iz laboratorija uskoro će riješiti taj problem, vlada s time ne mora ništa raditi. Ja sam, dok sam bio anarhist, koristio tu retoriku i sada me je sram zbog toga. Mislim da je to vjerojatno najopasnija floskula koja postoji u današnjim političkim raspravama. To se može čitati na dva načina. Jedan način je ovaj: ja sam pod dojmom da većina antibiotika odlazi kravama i svinjama, a drugi način je ovaj: ja blage veze nemamo današnje meso iz laboratorija i mislim da ćemo uskoro imati komercijalno isplativa jaja iz laboratorija. Što se tiče prvog čitanja, i to da danas većina antibiotika odlaze na krave i svinje,
Jedna je od onih stvari koje svatko tko je sudjelovao u internetskim raspravama o vegetarijanstvu zna, nitko ne može objasniti kako to zna, i ako samo pogledaš statistike o antibioticima u poljoprivredi, postaje ti očito da to nije točno. Naime, oko 45% antibiotika koje se danas koriste su ionofori. A ionofori su antibiotici efektivni u pticama, ali su otrovni za sisavce. To bi sugeriralo da je barem 45% antibiotika koje se danas koriste korišteno u industriji jaja. To je slično kao što danas svatko ko je sudjelovao u raspravama o vegetarijanstvu na internetu zna, pod navodnicima zna, da je znanstveno plauzibilna kontencija da mega doze vitamina K mogu spriječiti srčani udar bez obzira na to koliko zasićenih masti jedeš, jer vitamin K smanjuje količinu kalcija u krvi. Iako ako samo na Wikipediji pročitaš o fiziologiji vitamina K i matričnog gela proteinu, postaje ti očito da to tako ne funkcionira. Napravio sam i video o tome negdje prije. A što se drugog čitanja tiče, sad nije očito da mi ne možemo komercijalno isplativo proizvoditi niti mišićno meso iz laboratorija, a kamoli da proizvedemo jaje iz laboratorija. Kad je meni neki pametnjaković objasnio na internetskom forumu te stvari, ja sam se odrekao svog anarhizma i gluposti koje sam godinama pričao o tome kako će vegetarijanstvo pomoći protiv superbakterija. Međutim, baš mnogo ljudi nastavlja nakon toga braniti tu tezu da većina superbakterija dolazi od krava i svinja, ili tvrdnjom da se u bakterije koje mogu skočiti s kokoši na čovjeka rijetke, dok bakterije koje mogu skočiti s krave ili svinje na čovjeka nisu rijetke, ili tvrdnjom da je otpornost na antibiotike visoko specifična i da je relativno nevjerojatno da bakterija koja je bila u doticaju s ionoforima postane otporna recimo na peniciline. Što se tiče prve tvrdnje, nije stvar u tome da bakterija skoči s kokoši na čovjeka, nego je stvar u tome što se bakterije mogu konjugirati sa svojim dalekim srodnicima. I bakterije koje napadaju kokoši, ako dođu u doticaj s bakterijom koja napada ljude, prenijet će svoje gene pohranjene na plazmidima na bakterije koje napadaju ljude. Ja pretpostavljam da je većina ljudi koja to govori čula za ono objašnjenje kako nastaju superbakterije, da gotovo svaka bakterija ima genetički materijal da bude otporna na gotovo svaki antibiotik u svom genoforu. I da je on obično isključen pomoću onih proteina što se omotavaju oko DNK i određuju koji je gen uključen ili isključen, i da mutacije tih proteina oko genofora pretvaraju bakteriju u superbakteriju. I ja sam nekada davno u to vjerovao, ali to nije ni približno istina. Geni za otpornost na antibiotike gotovo su uvijek pohranjeni ne na genofor, nego na plazmide. Ja pretpostavljam da je većina ljudi pod dojmom da se bakterije mogu konjugirati samo s bakterijama iste vrste ili srodnih vrsta. Iz istog razloga zašto se biljke i životinje ne mogu pariti s udaljenim vrstama. Ali to nije točno. Vrsta se u mikrobiologiji definira nekako komplicirano i apsolutno nema veze sa sposobnošću konjugiranja bakterija. Bakterije se mogu konjugirati sa srodnicima doslovno udaljenima s milijardama godina evolucije. A što se druge tvrdnje tiče, u kojoj je mjeri ta otpornost antibiotike visoko specifična? Imaju li ljudi koji to tvrde nekakav matematički model koji sugerira da većina superbakterija dolazi od krava i svinja? Ako nemaju, idemo s najboljim matematičkim podacima koje imamo, a oni sugeriraju da superbakterije uglavnom dolaze od jaja. Zapravo, većina radikalnih anarhista i liberala toliko su neintelektualni da će ti na to, kada im kažeš da je 45% antibiotika koji se danas koriste ionofori, odgovoriti tvrdnjom da si ti kao desničar jer ako si protiv jedanja jaja, onda si kao i protiv abortusa ili nekakvi drugi kretenski razlozi. Drugi odgovor koji radikalni liberali i anarhisti daju na problem superbakterija je tvrdnja da glavni krivac za superbakterije nisu ljudi koji kupuju jaja iz intenzivnog uzgoja, nego su vlade koje daju ogromne poticaje industriji jaja.
Po njima ti poticaji znatno smanjuju cijenu jaja i time čine da se proizvodi znatno više jaja nego što je potražnja. I da to koliko ljudi jedu jaja ima malo ili nimalo utjecaja na to koliko se jaja proizvodi. Iskreno, ne znam može li se uopće doprijeti do ljudi koji tvrde takve stvari. Možeš li njima objašnjavati da ti se čini da oni impliciraju radnu teoriju vrijednosti, a da su nju prihvaćali Adam Smith i Karl Marx, ali da je danas gotovo nijedan ekonomist ne prihvaća. Ali to ih ne uvjerava. Oni su uvjereni da ja krivo razumijem moderne ekonomske teorije. Dobro, moguće je, imao sam ekonomiju samo jedan semestar na fakultetu i iz nje sam dobio 2. Onda možeš citirati Miltona Friedmana koji kaže da je jedino što poljoprivredni poticaji postižu je povećanje cijena agrikulturalne mašinerije. Ali oni će te se smijati što citiraš Miltona Friedmana, a ne nekog modernog ekonomista. Možeš ti njima ukazati na to da kada je Roosevelt uveo poljoprivredne poticaje u SAD-u, cijene kruha su se blago povećale, a ne da su se smanjile. I da kad su nedavno ukinuli poljoprivredne poticaje u Argentini, cijene mesa su se blago smanjile, a ne da su se povećale. Ali ni to ih ne uvjerava. Možeš im citirati jednu veliku empirijsku studiju citiranu na engleskoj Wikipediji o poljoprivrednim poticajima koja je zaključila da poljoprivredni poticaji diljem svijeta na cijenu namirnica imaju zanemariv učinak, ali ni to ih ne uvjerava. Ne znam kako doprijeti do njih. I treći odgovor koji radikalni liberali i anarhisti imaju na problem superbakterija je tvrdnja kako će ljudi u liberalnoj ili anarhističkoj zajednici postići višu razinu svijesti i biti bolje informirani o globalnim problemima kao što su superbakterije. Nije mi jasno na temelju čega ljudi koji govore takve stvari sude. Udžbenici u školama već su sad, kad imamo veliku vladu, pune propagande od strane velikih korporacija, tipa tvrdnje da trebamo bojkotirati sweatshopse ili da trebamo kupovati fair trade kavu. A da ne govorimo o tome da nas uče da možemo biti sigurni da je od antivirusnih programa više koristi nego štete, iako od znanosti za te tvrdnje nema ni za. Ne vidim razloga za vjerovati da bi edukacijski sustav po tom pitanju bio bolji u liberalizmu i vidim baš mnogo razloga za vjerovati da bi bio lošiji. To je sve od mene, hvala što ste gledali. Zanimalo bi me što vi mislite o tim stvarima.